iako su Arapi, oni su u pogledu vjere poseban narod. Naravno, mi kada ovo pričamo, možda se to Evropljanima ne sviđa. Tako. A što mi to nismo? Turci odmah javice, a šta nama fali? I je tako javljaju se jedni pojedini. Međutim, koliko god mi bili pristrasni sami sebi, Arapi imaju nešto što nemaju drugi. Jedan učenjaka kaže, ja sam, kaže, razmišljao zašto je Allah dao da bude posljednja objava objavljena na arapskom jeziku, i među Arapima. Kaže, dugo sam razmišljao o tome. Pa sam, kaže, shvatio da Arapi imaju dva svojstva koja nema pri drugim ljudima u tom obimu i u toj mjeri. A to je iskrenost i plemenitost. Arap ne laže koji kipa obožava. Kod nje je laž, znači, bila naive. Ostavite to što je nakon toga nekad malo nešto preprano, pa se promijeni s vremena na vrijeme. Govorimo o osnovi, o Arapima, kojima je došla, znači, objava. Kod nje nije bilo laži. Čak onaj muši koji kipa obožava neće slagati. Glava nekad je s ramena, nema laži. Jer nakon toga ostaje, spominjaće se tamo u 15. koljenu, jeste sve to u redu, mujo, ti si dobar. A tvoj dedo 15. prije toliko stoljeća je slago jedan put. I to je smrt za njega. Nije bilo laži. I bila je plemenitost kerem. Ta znači dobročinstvo prema ljudima. Kaže ovaj učenjak iz Indije. Pa sam, kaže, nakon toga, ta svojstva stavio u kalup vjere. Pa sam, kaže, vidio da se cijela vjera gradi na ta dva svojstva. Svojstvo iskrenosti treba ti u tvojim ibadetima. Da budeš iskren prema svome šta? Gospodaru. A kerem i plemenitost treba ti u ophođenju prema ljudima. Ibadat i muamelat. Jel u redu? To je vjera čovjekova. Njegov odnos prema njegovom gospodaru i njegov odnos prema Allahovim šta? Stvorenjima. I zato imate danas ljude koji shvatili da je vjera samo da budeš lijep prema ljudima. Nemoj krasti, nemoj lagati, nemoj otimati, nemoj zulum činiti. I to je vjera. Greška velika. To jeste dio vjera, ali nije cijela vjera. Kao što je greška oni koji kažu moj odnos prema mome gospodaru. A to prema ljudima ništa. Ne. Vjera je ibadat i muamelat. Ibadat je između tebe i tvoga gospodara, a muamelat između tebe i Allahovi stvorenje. Prvenstveno ljudi. Kaže, a to dvoje Arapi imaju, to dvoje sakupili pri sebi.